Svjedoka tvrde da su vidjele svemirske posjetitelje. Ali znamo li mi doista kako oni izgledaju? Je li vlada Sjedinjenih Država ikad proučila tijela izvanzemaljskih bića? Što bi posjetitelji s nekoga drugog svijeta mogli postići posjećujući naš svijet? Pridružite nam se. Pokušat ćemo otkriti pravo podrijetlo svemirskih posjetitelja našega svijeta u ovom nastavku dnevnika nepoznatih letećih objekata. Bit svih naših dnevnika nepoznatih letećih objekata u jednom je vječnom pitanju. Ako neke inteligentne vrste posjećuju naš svijet, kako izgledaju? Jesu li oni naši prijatelji ili neprijatelji? Čini se da danas mnogo ljudi vjeruje kako izvanzemaljci posjećuju čovječanstvo. Na njihovo mišljenje utječe mnoštvo dokaza. Od pouzdanih svjedoka koji su vidjeli nepoznate leteće objekte do čudnih znakova koji su ostali na mjestu slijetanja. Zatim pripovijesti o kontaktu oči u oči s bićima s drugog svijeta. Ipak, ako ta bića doista postoje i ako nas posjećuju, što mi zapravo znamo o njima? Ako oni imaju utjecaj na ljudski rod, nije li nužno da naučimo nešto o njihovu stvarnom zadatku? Znanstvenici rade oko tog pitanja još od 1947. kad je pilot Kenneth Arnold spazio čudnovatu skupinu letjelica. Nakon njegova opisa onoga što je vidio, uveden je opće poznati termin leteći tanjur. Od tada stotine tisuća ljudi tvrde da su vidjeli nešto slično i pitaju se koje bi vrste bića mogle osmisliti, sagraditi i upravljati takvim letjelicama i zašto su uopće došli ovamo. A onda se ljeti te iste godine dogodilo nešto što bi trebalo dati konačan odgovor na tajanstvenost letećih tanjura. Znamo da se neka vrsta izvanzemaljskog objekta srušila na području Novog Meksika u srpnju 1947. Prema iskazima prvih svjedoka, ta letjelica nije napravljena na zemlji. Po svemu sudeći, tijela i metalne krhotine zaplijenila je vojska. Ako je sve to istinito, a dokazi čvrsto govore o tome, onda to znači da je naša vlada zauzela stav kako šira javnost ne treba znati istinu. Ali zašto? Zašto bi nam vlada skrivala podatak da su izvanzemaljska bića posjetila naš svijet? Možemo li uopće sa sigurnošću tvrditi da su nam nešto zatajili? Trebate samo uzeti nekoliko dobro dokumentiranih knjiga u kojima je netko obavio posao što smo ga sami trebali napraviti, a to je pregledati zakon o javnom informiranju i zahtijevati otkrivanje tajne, odnosno informacija što iskrivaju od nas. Tako će se svatko tko sumnja u umješanost vlade sam uvjeriti. Ako nam skrivaju pravu prirodu izvanzemaljskih posjetitelja, tko su čuvari te tajne? Oni neki zovu pametnjakovići. Magi, Magic 12, MJ12. Organizacije su osnovane već 1947. ili 49. kako bi se pozabavili ovim problemom, proučili ga i zauzeli stav o tome kako ćemo na to odgovoriti. Trebali su donijeti stav o našem odnosu prema činjenici da izvanzemaljci uistinu postoje i upliču se u naš svijet. I danas postoji vrlo slična organizacija, ali više se ne zove MJ-12. To je zapravo multinarodna agencija. Međunarodna organizacija koja nastoji stvar držati u tajnosti, skrivenu, kako ne bi procurile informacije. Smatram da postoji nekoliko razloga zašto vlada i NASA nastoje zataškati informacije, ali mislim da je samo jedan glavni razlog.
Čini mi se da sve počinje s izvještajem instituta Brookings iz 1961. NASA je organizirala ljude na projektu koji je trebao predvidjeti što bi se dogodilo kad bismo na našem planetu zaista pronašli dokaze o izvanzemaljcima ili čak i same izvanzemaljce. Izvještaj Brookings zaključio je da bi posljedica naših istraživanja svemira moglo biti izravno sučeljavanje s izvanzemaljskom inteligencijom. Upozorili su Kongres da bi takvo sučeljavanje neizbježno prouzročilo kaos u našem svijetu. Bilo koje tehnološki naprednije društvo koje dođe i sretne se s nižim stupnjem društva automatski ga apsorbira. To rezultira kolapsom religije i vlada diljem svijeta. Mislim da je to nešto s čime se vođe te organizacije ne žele suočiti. Ulažu golemi napor u skrivanju podataka koje imaju izvanzemaljcima. Jučer sam u svom vrtu pronašao meteorološki balon. Laž i skrivanje doslovno prijete u ustavnom postupku. Stoga sam se uključio, progovorio, ugrozio svoju nacionalno zajamčenu sigurnost. Je li ovo moguće? Postoji li neka strašna tajna vezana za stvarnu prirodu izvanzemaljaca? Je li moguće da inteligentan život nije ograničen samo na planet Zemlji? Smatram da postoji način da se ljudima na lijep način kaže nešto što ja smatram prihvatljivom istinom, a to je da nismo sami u svemiru. Jer s vremenom to će utjecati na život svakoga muškarca, žene i djeteta na ovom planetu. Osobito je važno da ljudi to počnu uvažavati, a veoma je važno da nam vlada počne govoriti istinu. Stručnjaci za nepoznate leteće objekte tvrde kako navodni pokušaji da se zataška istina o izvanzemaljcima nisu bili potpuno uspješni. Stotine su ljudi prijavile da su vidjeli nepoznate leteće objekte i imali kontakte sa svemircima. S pomoću njihovih priča možemo razotkriti tajnu koju navodno skriva MJ-12. Možemo teoretizirati da su nepoznati leteći objekti sastavljeni od tvari koje ne postoje na Zemlji. Poznato nam je iz našeg proučavanja svemira da su letjelice koje lete na zvjezdanim udaljenostima izložene svim mogućim pritiscima i žestokoj radijaciji. Na primjer, postoje mnogi svjedoci koji su opisali ruševine pronađene u Novom Meksiku u srpnju 1947. Iako su izgledale tanke i krhke, odoljele su svim rezanjima, paljenjima, bušenjima i ostalim oštećenjima. Ako je to istina, onda to znači da na našem planetu još nije napravljeno nešto s tako izvanrednim svojstvima. Ipak, prema svjedočanstvima mnogih očevidaca, nepoznati leteći objekti uvijek su pokazivali snagu koja uvelike nadmašuje naš stupanj tehnološkog razvoja. Zaključili smo da su neke od inteligentnih vrsta s kojima se mi srećemo vjerojatno višedimenzionalne. To veoma uznemiruje ljude. Meni se to čini uzbudljivo, ali većini ljudi smeta. Pomisao da Zemlju posjećuju višedimenzionalna bića zastrašujuća je ako smatramo da dolaze kako bi nam naudili. Sposobnost kretanja kroz nešto što mi smatramo čvrstom tvari, svojstvo je izvanzemaljaca koje najviše zabrinjava znanstvenike. Ali, ima li to svojstvo višedimenzionalnosti čvrste temelje? Je li tako nešto uopće moguće? Takav pristup postavlja naše poznavanje fizike. Stari Newtonov i Einsteinov pristup fizici potpuno naopako. Ako su nepoznate leteće objekte sagradila bića koja vladaju tako naprednom tehnologijom, što dobivaju posjećujući naš relativno primitivan svijet? Nadalje, opisuju li mnogi svjedoci koji tvrde da su vidjeli nepoznate leteće objekte iste posjetitelje? Koliko se možemo osloniti na ta svjedočanstva? Može li ih se provjeriti i ponovno ispitati? Jesu li svjedoci uistinu vidjeli svemirce? Ako je to istina, dolaze li ta bića na naš planet s nekom određenom misijom ili možda postoje mnoge različite vrste od kojih svaka ima svoju svrhu? Sve više znanstvenika koji proučavaju nepoznate leteće objekte tvrdi da vlada Sjedinjenih Američkih Država već pola stoljeća ima nepobitne dokaze o postojanju izvanzemaljske inteligencije te da te dokaze skriva od očiju javnosti. Ipak, postoji li mogućnost da su svi izvještaji o susretu sa svemircima rezultat snova, halucinacija i bujne mašte?
Mislim da ne možemo osporiti tisuće svjedočanstava vjerodostojnih ljudi u posljednjih nekoliko desetljeća. Zajedno s ostalim znanstvenicima primam crteže, promatramo ih i uspoređujemo. Dogodi se da netko u Kaliforniji nacrta nešto vrlo slično nekome u Pensilvaniji ili New Jerseyu. Ti se ljudi nikada nisu vidjeli, ne znaju ništa jedni o drugima. Kad stavite pred sebe ove crteže, pitate se koje su zajedničke crte svih tih crteža koje ljudi šalju desetljećima. Na kraju se sve svede na kategoriju koju nazivamo mali zeleni. Ipak, mnogi pouzdani svjedoci tvrde da su vidjeli različite vrste izvanzemaljaca. Mnogi nas izvanzemaljci posjećuju. Nije tu samo riječ o običnom nazivu oni, to pretpostavlja vrlo komplicirani termin, a ti oni dolaze odasvud zbog različitih razloga i rade svašta. Iz osobnog iskustva i iz iskustva rada s drugim ljudima koji su nešto vidjeli, pouzdano znam da postoji nekoliko fizički različitih vrsta. Ljudi ih opisuju kao nekakve mješance, poluljude, polusvemirce. Postoji druga grupa koja ima osobine gmazova. Očne su im jabučice okovite. Osobno sam vidjela kuktoliko biće u obliku bogomoljke. Nadalje postoji druga grupa, otprilike su 2,5 metra visoki. Vrlo blijedi, bez kose, gotovo ljudskog oblika, ali golemi. Mislim da je tu riječ o 12 različitih skupina, možda i više. Ne znamo pouzdano. Zbog različitih opisa izvanzemaljaca možemo pretpostaviti da Zemlju posjećuju predstavnici mnogih drugih svjetova. Ali to može biti i dokaz da svjedoci ne govore istinu. Ne bi li bilo uvjerljivije da su ih svi koji tvrde da su vidjeli izvanzemaljce opisali jednako? Postoji nekoliko opisa, ali smatram da otprilike 85% opisa ide u istu kategoriju. Većina opisa govori o malim bićima, malima zelenima, visina otprilike 1 metar, možda nešto više, iako to varira. Ako dovoljan broj svjedoka opiše tu istu vrstu izvanzemaljaca, možemo stvoriti detaljan opis izvanzemaljaca koji najčešće posjećuju naš svijet. Imaju izrazito velike glave. Nemaju kosu, nemaju nos, nemaju uši, imaju mali rascjep umjesto usta, vrlo tanku oštru bradu, tanka tijela, tanke ruke, tanke noge. Imaju malene tanke vratove i ljudi su obično začuđeni kako na tako malim vratovima leži tako velika glava. Imaju izrazito velike crne kolute oko očiju ili samo goleme, crne oči u obliku badema. Katkad su im oči nakošene, katkad položene vodoravno, ima više verzija. Imaju neproporcionalno duge prste, većina ih ima 4 prsta, neki imaju 3, neki 5. Ali većina ljudi opisala ih je s 4 prsta, bez palca kao što ga mi imamo. 2 noge, ne više, 2 ruke, ne više, 2 oka, ne više. Na ovim bićima vidimo samo najnužnije za preživljavanje. Bilo bi idealno kad bismo mogli provjeriti ovaj opis prema nekom opipljivom dokazu. Čovjek koji bi mogao imati taj dokaz jest Leonard Stringfield, istraživač nepoznatih letećih objekata, koji je izradio posebnu studiju o padu nepoznatih letećih objekata i ispitivanju tijela izvanzemaljaca. Istraživači nepoznatih letećih objekata tvrde da je neki nepoznati izvor, vjerojatno netko iz savezne vlade, jednom Stringfieldu poslao strogo povjerljiv dosje. Dosje je sadržavao potpuni vladin izvještaj o autopsiji koju su obavili nad tijelom izvanzemaljca pronađenoga u olupini nepoznatog letećeg objekta. Prije smrti 1994. Stringfield je snimio opis rezultata autopsije na videovrpcu. Mrtav izvanzemaljac, glava je velika, vrlo velika u odnosu na ljudske proporcije. Nema kose, nema žlijezda, nema ušnih resica, nema nosa kakav imamo mi ljudi. Umjesto usta postoji samo rascjep, otvor veličine otprilike 2,5 cm. Čini se da se svi detalji opet savršeno poklapaju. Možemo li znati više o njima osim običnog fizičkog opisa? Zašto su ovdje? Što to mi imamo što oni žele? Je li moguće da vlada ta bića smatra neprestanom opasnosti? Možemo li nešto napraviti u svezi s tim? Postoji li način da doznamo njihove namjere?
Ta novitost vezana za posjetitelje iz drugih svjetova razlog je zakučastih, čak zastrašujućih pitanja. Ako je ovo točan opis malih zelenih, što je to vezano za njih što treba držati u tajnosti? Dok neki stručnjaci tvrde da vlada Sjedinjenih Država skriva istinu o malima zelenima, čini se da i mali zeleni skrivaju istinu o sebi. Prema svjedočanstvima onih koji su ih vidjeli, mali zeleni šutljivi su. Rijetko su kad objasnili razloge svojih postupaka. Primjer za to dječak je koji mi je rekao, kad mi se obraća, ne pomiče usne. Još je rekao, čuje sve što ja mislim. To je divan opis mentalne telepatije. Možda izvanzemaljcima i nisu potrebne riječi kako bi nam objasnili svrhu svog boravka na Zemlji. Povjerujemo li stotinama ljudi koji tvrde da su ih otela ta bića? Fenomen otmice najznačajniji je fenomen vezan za nepoznate leteće objekte koji je još neotkriven. Fenomen je opravdan. Smatram da se ljudima otmice događaju upravo onako kako ih oni opišu. Ako je to točno, možemo pretpostaviti da diljem svijeta izvanzemaljci odvode ljude na nepoznate leteće objekte i podvrgavaju ih nekakvom medicinskom ispitivanju. Govori li nam to više o malim zelenima? Mogli bismo zaključiti da su oni znanstvenici željni podataka i nemaju nikakve predodžbe o traumi koju zadaju svojim žrtvama. Nešto slično kao naši znanstvenici koji odvode čimpanze iz njihovih staništa, stavljaju im pločice u uši, a onda ih opet šalju među svoje da vide kako će reagirati ili nešto slično tome. Promatraju li nas, mali zeleni, na način na koji mi promatramo niže vrste našeg svijeta? Ili iza toga ima nešto drugo? Mnogi stručnjaci smatraju da izvanzemaljci imaju s nama sasvim druge planove, nedostupne znanstvenom proučavanju. Ali koje? Što čovječanstvo može ponuditi rasi koja putuje zvjezdanim udaljenostima i upravlja tehnologijom mnogo naprednijom od naše? Prema sadašnjim spoznajama, ljudska su bića izvanzemaljcima nepresušan izvor materijala. Ljudima vade spermu i jajašce. Skupljaju li možda izvanzemaljci genetske podatke o ljudskim bićima? A ako je to točno, zašto? Zaključio sam, no to je moje osobno mišljenje, iako sam vidio da je i mnogo drugih istraživača zaključilo isto, da je ljudska rasa vrlo vjerojatno hibridna rasa. Vjerojatno smo u početku bili zasijani na ovom planetu, a onda genetski manipulirani, sve ovo vrijeme. Od samog početka naše povijesti do danas, a taj postupak traje još i sada. Je li moguće da su izvanzemaljci zainteresirani samo za genetiku? Je li moguće da nas izvanzemaljci iskorištavaju iz nekih samo njima poznatih razloga? Istražujući stvaran razlog zbog kojega izvanzemaljci posjećuju naš svijet, sreli smo ljude koji tvrde da su ih izvanzemaljci oteli na svoje letjelice protiv njihove volje i prisilili ih da sudjeluju u postupku stvaranja nove rase, koja bi bila polu ljudi, polu izvanzemaljci. Ali je li moguće da je ta nevjerojatna priča istinita? Nisu to uvijek gluposti kao što obično mislimo. Smatramo da je stvaranje potomaka, hibrida, jedan od glavnih razloga otmica, ali još ne znamo točno zašto. Čini se da ima situacija u kojima je taj program hibridizacije, ili kako ga god želite nazvati, stvorio određena bića koja imaju iznimno ljudski izgled. Osim toga, više nego moguće, ako izvanzemaljci mogu ukloniti oplođeno jajašce iz žene, embrij, i presaditi ga u svoj svijet, a to je onda hibrid, oni to mogu napraviti sa 100% embrija, ljudskih embrija. Prebace ih u svoje uvjete, a onda to 100% ljudsko dijete odgajaju kao svoje. A ako je ta osoba dio izvanzemaljske operacije, nazovimo je tako, mi nećemo moći zapaziti razliku. Bivši službenik obavještajne službe Robert Dean tvrdi da je za vrijeme svog službovanja vidio dokaze o tome kako je vojska znala za 4 vrste izvanzemaljaca koje posjećuju Zemlju. Od toga, jedna je bila potpuno nalik na nas. Sve su 4 različite grupe bile ljudskog oblika, ali samo jedna bila potpuno ljudska. Zabavljalo me što je to najviše smetalo generalima i admiralima.
pomisao da netko tako visoke inteligencije možda sjedi do vas u avionu, restoranu ili kazalištu, a da vi to i ne znate. Što je s drugim vrstama izvanzemaljaca za koje neki svjedoci tvrde da su ih vidjeli? Imaju li oni ulogu koju su im dodijelili mali zeleni? Mali je postotak slučajeva u kojima su ljudi vidjeli ne samo male zelene, nego i bića u obliku guštera ili kukaca. Problem je u tome što su bića u obliku guštera ili kukaca uvijek viđena u društvu malih zelenih. Stoga, ako i postoje druga bića, ona uvijek rade zajedno u iste svrhe, tako da ne znamo točno kamo svrstati ta druga bića koja ljudi tvrde da su vidjeli. Je li ovo jedino moguće objašnjenje? Znači li to da su ljudi tek pokusni kunići izvanzemaljcima? Ne postoji li nekakva mogućnost da su izvanzemaljci ovdje iz dobronamjernih razloga? Ne postoji ni najmanji trag o tome jesu li oni ovdje kako bi nam pomogli ili odmogli. Ne promatramo ih kao bića koja su došla ovamo sa zlim namjerama, da bi nas ubili, pojeli, ukrali naše automobile ili nešto slično. Promatramo ih isključivo klinički. Trenutačni su zaključci, baš što se mene tiče, da su oni tu kako bi skupili podatke o nama. Jednako o tome što mi ubiremo usjev ili uzgamo stoku ili nešto slično, i mi smo njima koristan proizvod. Od nas uzimaju fizičke i emocionalne te energetske materijale, a nisam još vidjela da su u zamjenu dali nešto drugo. To je jednosmjeran odnos. Trenutačno smo suočeni s nečim što je za ljudske pojmove neshvatljivo. Lako je reći da sve što se skriva i koristi prijevarom automatski znači strašno, to je olak zaključak. Ali okrećemo li glavu od toga, možda okrećemo glavu od najvažnije stvari koja će nam se dogoditi u sljedećih nekoliko godina. Trenutačno smo zatrpani podacima. U ovom trenutku imamo bezbroj informacija o toj temi. Približavamo se krajnjem cilju i mislim da ćemo unutar nekoliko sljedećih godina potpuno riješiti ovaj fenomen i znati sve o nepoznatim letećim objektima. Bez obzira na to kako prihvatite ovu stvarnost, bez obzira na to kako ćete se nositi s nevjerojatnim podacima s kojima ćemo se suočiti u sljedećih nekoliko godina, ne smijemo se bojati. Moramo shvatiti da kao ljudska bića imamo vlastiti neosporan integritet, kao rasa i kao vrsta. Smatram da će nas to ujediniti. Čini se da među svjedocima koji su vidjeli izvanzemaljce postoji suglasnost o onome što su vidjeli. Vladini dokumenti potvrđuju da ovaj fenomen nadzire netko iz visokih krugova. Ali, hoćemo li ikada doznati pravu istinu o bićima iz drugih svjetova? Trenutačno je odluka u rukama malo ljudi i strogo povjerljivih vladinih ureda ili u rukama samih izvanzemaljaca. Bilo kako bilo, za sada je prava istina zaključana u zapečaćenom poglavlju dnevnika nepoznatih letećih objekata.